Sportluk.com je web stranica zdravog i edukativnog sadržaja i emisija ponedjeljkom uvečer. Pozdrav svima i dobrodošli u Poriluk. I ovog tjedna imam gosta, to je Boro Ranitović, majstor Tai Chi-a i Qigonga. Boro, da li si mi na liniji? Dobar dan tebi i našim slušateljima. I slušateljicama, pogotovo. I slušateljicama, da. Mi sam u množini, dobro. Moram vas svih zezat, svih zaboravite, nekako poslije će mi reći da smo mi tu nešto, znaš kako to ide. Danas svi svima smetaju, da. Bolje da, reći da. Odmah. Da pače, mi imamo dosta, dakle čak i više imamo vježbačica od vježbača. E pa to je lijepo čut. Tako da se najbolje o vježbačicama. Znači, naravno. Blažen si među ženama. Pa dobro, ajde. Dobro, sad ćemo mi, ali slažemo se, da. Sad ćemo mi ljudima objasniti uopće o čemu mi ovdje pričamo. Dakle, pričamo o Tai Chi-u i Qigongu. Boro nije iz Rijeke, Boro iz Zagreba, ako se ne varam, odnosno ne znam točno odakle si, ali živiš u Zagrebu, tako? Da, ja sam rođen u Zagrebu, radio sam u Zagrebu, živim u Zagrebu, evo, i vježbam u Zagrebu. Ali ćeš doći na našu teritoriju sa idejom da napraviš besplatnu jednu radionicu u parku, ako sam dobro shvatio, zvuči zaista simpatično. Da. Dakle, ovako, nakon dvije godine, evo, online vježbanja, dvije godine korone, sad napokon, evo, izlazimo malo i van, iako smo bili mi i vani, ali ne ovako organizirano, znači, preko interneta je kroz docentar, odnosno kroz moje vođenje i vođenje ostalih mojih prijatelja i kolega, je prošlo pa preko 300, dakle, internetskih radionica, preko Facebooka i tako. Sada je vrijeme da izađemo malo van i slučajno ili ne slučajno, dakle, 4.6. sam u Rijeci, imam nešto malo posla i onda smo dogovorili da napravimo jednu besplatnu radionicu za sve građane i građanke grada Rijeke, bliže i šire, iznad Rijeke, naravno, u jednom riječkom, dakle, parku, parku Heroja. To je na Trsatu. Tako je, gore, vi to bolje znate, u Rijeci, ja sam manje informiran o parkovima Rijeke. A dobro, valjda ćeš ga naći. Da, pa naći ću, ima GPS. Ima GPS. A i gore je ona velika crkva. Da, teško je to promašiti, ja se šalim. Eto, pa ćemo gore početi negdje u 16 sati. Bilo bi dobro da se dođe malo ranije, da se malo pripremimo, upoznamo i jedno sat vremena, pola sata, sat i pol, sve je otvoreno u stvari. Do toga što očekujemo još i goste iz Rijeke, voditelje i njihove članove, kogod čuje ovu poruku, naravno da je dobro došao. Evo pa se usput onda možemo i dogovarati o samom vježbanju, dakle predstavljanju Tai Chi-a i Qigonga, eto, u tom mjeru. To će trajati otprilike sat vremena, recimo, ali uz malo razgovora, ništa preteško, dapače, ova besplatna radionica bi bila namijenjena ili jest namijenjena i početnicima koji bi htjeli prepoznati što Tai Chi Chuan i Qigong jesu, da li je to za njih ili nije, ali i svim ostalima koji su napredniji u tom mjeru vježbanja, pa i majstori, majstorice, da prošire možda malo ili da specifično pogledaju iz nekog drugog ugla smjera kako i mi radimo iz Zagreba. Eto, inače imam dosta prijatelja širom Hrvatske, a posebno naravno iz Rijeke, Kvarnera i Istre. Evo, pa ja se nadam i vjerujem da će to biti dobro i dakle, Biće to sigurno dobro i posjećeno. Na kraju ćete biti kao ono Kinezi kad gledamo na netu, pa ono kad ima park, pa ono tisuće Kineza, svi mašu isto. Da, oni cijele godine vježbaju naravno vani i to je njima jedan. Reci mi, Boro, možemo li ljudima koji možda nisu još imali kontakt ili su imali malo kontakta sa Tai Chi-em i Qigongom, možemo li im reći što je to u stvari, kako to izgleda? Koja je suština toga, no? Svi znamo kako izgleda. No. Suštini je teško možda ovako na prvu, ali da krenemo iz početka. Dakle, Tai Chi Chuan je metoda ili samo disciplina sa Dalekog istoka koja ima, dakle, korine u Kini. A nastala je na temelju, dakle, tri vještine, tri metode. To su borilački aspekt iz kineskih borilačkih vještina, zatim iz zdravstveno-terapeutskoga, gdje se mogu pratiti
dakle kineske tradicionalne metode poput akupunkture, akupresure, ne, recimo tu i na masaže, šijacu i tako dalje, tako dalje, tih energetskih načina liječenja, ja, ili održavanja zdravlja. Ja. I treći dio koji je vezan za meditaciju, odnosno za učenje. I sad, ako promatramo te tri stvari koje sam spomenuo, borilačke vještine, terapeutiku i meditaciju, onda naravno te tri treba staviti u određeni sklad. Iako danas je jako naglašen taj zdravstveno terapeutski aspekt i to onaj, dakle, preventivni dio, što je dobro jer nisu svi, i niti sam ja liječnik, niti liječim dakle, sa pokretom ili tai chijem i qigongom. Eto, toliko, dakle, ukratko. Uglavnom, dakle, tai chi chuan je vještina koja nam može pomoći na stotinu načina, na puno načina, a u stvari ne može nam naškoditi niti na jedan. Dakle, kretanje je sporo, sa povišenom pažnjom, djeluje se kroz opuštanje, dakle, više djeluje kroz živčani sustav, onaj drugi, ne ovaj dio koji je vezan za lokomotorni sustav, nego za ovaj parasimpatički sustav koji nam je regulira opuštanje ili smirenje. Rekao bi da se može to nazvati kao meditacija u pokretu. Da, naravno, ovaj treći dio koji je vezan, koji sam spomenuo za meditaciju, on se odnosi na meditaciju u kretanju, što je naravno za tai chi chuan i qigong izuzetno dobro i razvijeno, ali i uz učenja, dakle adekvatna učenja koja dakle prate razvoj znanja kroz vježbanje. Znači, dakle, um nam tu vodi i pomaže da bismo mogli osjetiti benefite ovog vježbanja, odnosno korisnost vježbanja. A u tom smjeru onda možemo nabrojati neke glavne, odnosno za svijet su to glavni, pa bismo rekli da je tu, dakle, ravnoteža, pa onda recimo pokret, koordinacija, pa recimo ispravljanje držanja, regulacija disanja, dakle, podizanje stanja, psihofizičkog uopće stanja, svjesnosti tijela i tako dalje i tako dalje. A s druge strane imamo taj jedan dio koji se ne vidi baš sasvim, ali on itekako prisutan, a to je stjecanje strpljenja, dakle posvećenosti. Znamo da bez posvećenosti nema puno koristi, tako da je potrebno svaki dan vježbati barem pomalo, što više to bolje, ali pomalo. I eto, tu onda imamo jedan specifičan dio koji kroz našu Ananda školu nudimo cijelo vrijeme ljudima, to je, dakle, trostrukost. Malo vježbanja, malo čitanja i malo bivanja u tišini, odnosno meditacije. Evo, zvuči dobro, nadam se da ste čuli. Mi ćemo sad jednu zasvirati pa ćemo još malo u detalje. Može, hvala. Dnevna doza pozitive, poruk.com, svakog ponedjeljka uvečer. Sa mnom je u emisiji Boro Ranitović, Boro majstor tai chija i qigonga, i priprema se da izvede u prolazu kroz rijeku jednu besplatnu radionicu na Trsatu u parku. Jesam dobro to sažao, Boro? Da. Evo, bit će mi drago još jednom onda pozvati. Rijeka, dakle, 4.6. u 16 sati. Znači, sve će se desiti u parku Heroja na Trsatu, a ja ću sve to napisati i staviti ovu na emisiju na poruk.com, pa možete se i podsjetiti. Boro, treba li nekakva prijava ili dovoljno da čovjek dođe na licu mjesta? Ma, dovoljno da dođu na licu mjesta, ali mogu nam se i javiti preko Facebooka. Bit će mi drago da malo porazgovaramo, da se čujemo, i moj broj telefona nije tajan i on je tamo na Facebooku. I tamo. Dobro, ja ću sve to staviti, kažem, na poruk.com, pa će ljudi moći kliknuti. Vratimo se na koristi i praktične primjene ove dvije zanimljive metode. Recimo, znam da majstorica Rada u Rijeci radi sa Parkinsonom, udruga za Parkinson. Da, ovako, na samom početku ja moram ovdje izjaviti da ja nisam liječnik, niti ja liječim, ali da su metode dosta jake i da one svakako mogu pomoći dakle, pri različitim bolestima, odnosno stanjima. Tako da, evo, i ja sam radio jednu od vjerojatno, dakle, prvih
stručnih radova u bolnici Sveti Duh na fizijatrijskom odjelu i tamo smo radili sa bolesnicima sa povredama lokomotornog sustava i odlični su bili rezultati. Tako da ti 2006. 2007. kada je to već bilo, ako se dobro sjećam sada, eto, vjerujem da ima još uvijek i danas dosta zainteresiranih. Jedini problem kod nas u Hrvatskoj je novac. Nema tko to financirati. A kao što i sami kažete, ima zainteresiranih majstora i znalaca koji bi mogli tako nešto i provoditi u djelo. Iako mi se čini da još postoji skepsa kod tih medicinara oko toga. Pa gledajte, lakše je, naravno, zapadna medicina je okej, a s druge strane, kad vježbamo tai chi chuan i qi kung, onda radimo sa cijelim organizmom. Znači, ne pijemo tabletu, nego uvjetujemo i tražimo vježbača da se uklopi u rad. Tako da sve u stvari ovisi o njemu, a ne isključivo o djelovanju tableta. Što je naravno dobro, ali ovako bismo mogli spojiti još jedan dio. Dakle, uz vježbanje. Evo pa, Ujedinjeni narodi još tamo 90. godina kažu da neki 50-ak, dakle, posto bolesti bi nestalo kada bi se ljudi, dakle, adekvatno, recimo, kretali. Znači, nije kretanje samo hodanje ovako ili nekakav rad za strojem ili nošenje papira iz kancelarije u kancelariju ili što već, ne. Adekvatno i dobro osmišljeno, dakle, kretanje je povezano sa cijelim našim organizmom i onda djeluje više struko ili više slojeno. A osim svjesnog kretanja, tu je dosta važno i svjesno disanje koje ide uz vježbe. Da, svakako. Mi cijelo vrijeme u stvari nudimo ili podsjećamo ljude da trebaju disati, dakle, prirodno i za vrijeme vježbanja. I ponekad znamo i šaliti, pa ih ja kao da ih prozovem pa pitam: dišete li? Jeste zaboravili disati, dišete li? I onda ljudi obrate pažnju. U stvari cijelo vrijeme idemo ka nečemu što nije ovako umjetno, nego je prirodno. Mi smo zaboravili adekvatno se kretati, mi smo zaboravili adekvatno i disati, mi smo zaboravili adekvatno razmišljati. I sve to na određeni način se prisjećamo ili podsjećamo i kroz vježbanje tai chi chuana, naravno ne samo kroz vježbanje tai chi chuana, ali i ovo je izuzetno jedna dobra metoda, jedna samodisciplina, dakle, koja kao i yoga vodi ka određenim, uvjetno rečeno, ili zaista samorealizacijama. Tako da ovaj terapeutski aspekt je izuzetno vrijedan i izuzetno važan i kod tai chi chuana. Da, naravno, ne trebamo svi biti ni bolesni da pristupimo tim vježbama i metodama, samo je ovo nekako vidljivo je na ovim, bi rekao, drastičnim primjerima, ali ako si zdrav, naravno da će ti ovo i preventivno pomoći i da će se osjećati ok. Ali ne znam, nekako je dosta ljudi postalo lijeno, lakše je čvoknuti tabletu nego sad imati neku disciplinu i pet puta tjedno nešto vježbati. Spominjao si pamet imamo u mobitelu, još malo pa ćemo imati i disanje u mobitelu da diše umjesto nas. Da, ali će nam trebati onda pamet da znamo koje dugme stisnuti. Treba onda opet razlikovati kako to vrijeme potrošiti. Ako to vrijeme i onako ide, zar nije bolje onda što punije, što kvalitetnije participirati i kroz zdravlje, jer i zdravlje ima svoju svrhu. Nije zdravlje samo po sebi vrijedno, nego ako ga upotrijebimo u nekom smjeru, onda ono postaje još važnije, još vrijednije. Da, serije možemo gledati bolesni. Serije na televiziji. Da, mi u stvari svi funkcioniramo. Evo tu smo i ja, i vi, i naši slušatelji, i slušateljice. Ali to je na nivou funkcioniranja. Da bismo to mogli podignuti, ono treba upoznati malo sebe, malo stati na loptu, sjest malo, razmisliti, početi se baviti nekim metodama, dakle, kroz discipline određene, kako bismo upoznali sebe više, malo po malo. Tako da to posvećenje je isto tako jako važno i ta umjetnost u stvari kroz tai chi chuan. Umjetnost življenja. A onda tu imamo naravno i stres, da. Dakle, reakcije tijela, dakle, kada um zaključi da bi neka, recimo promjena,
u vanjskim okolnostima mogla nas ugroziti. I tada se javlja se taj obrambeni mehanizam, i onda se podiže se i tlak, i šećer, i ovo, i ono, ne? Sad, ako to stalno smo podložni, dakle, takvim nekim utjecajima, naravno da onda može doći do jednog neravnotežnog stanja. Kako regulirati stres? Kako regulirati visoki pritisak? Kako regulirati šećer? Naravno, to nisu neka obećanja sad ovdje, ne? Ali svakako da možemo pomoći i kroz adekvatno, dobro osmišljeno ovaj kretanje. A taj član je tu, dakle, jako, jako, jako dobar. Dobro, da, u krajnjoj liniji kaže se u zdravom tijelu zdrav duh i obrnuto. No, sad ćemo mi još jednu zasvirati, pa idemo u trećem bloku još malo o radionici koju pripremaš. Porluk.com je web stranica zdravog i edukativnog sadržaja i emisija ponedjeljkom uvečer. Još uvijek smo u porluk.com emisiji, sa mnom je Boro Ranitović, Boro je majstor tai chija i qigonga. Boro, čujemo se. Čujemo. Evo, ljudima smo objasnili, nadam se da smo dobro objasnili što je to u biti, o čemu pričamo, kako su to metode. Ono što se sjećam da je prije ovih nezgodnih momenata i nezgodnih dvije godine koje smo imali, kad se moglo da se vidimo uživo, si imao ili ste imali kao udruga, kao klub, ste imali seminare i u Fužinama i na još nekim mjestima. Da. I po onome što sam čuo, sve je bilo zaista lijepo i ljudi su bili zadovoljni. Da, pa evo, svaki naš seminar, dakle Arlandov seminar, je izuzetno dobro posjećen. To je svaki put, recimo u Fužinama smo znali imati i po 3 seminara godišnje, prvo dakle preko 30 ljudi. Pored toga smo bili nešto malo i u Zagrebu, naravno, i po Austriji, nekoliko seminara izvrsno posjećenih, gdje je standard ljudi ipak malo drugačiji nego kod nas. Ali kažem, evo, skupi seminari koji su bili baš jako, jako, jako dobro posjećeni. Ono što nam sada predstoji je jedan rujanski seminar, ja mislim da će to biti u Rujnu, 9. mjesecu, otprilike u Rovinju, koji priprema naš prijatelj, dakle Anando voditelj, Dino Sošić iz Rovinja. I eto, to je, kad bude, još uvijek ne znamo sve detalje, naravno, ali u tom smjeru i idemo za organizacijom, za organiziranjem. Dobro, ovo je dobro kao nekakva prednajava. Tako, ovo je nekakva prednajava, čisto onako preliminarno da otprilike najavimo ljudima da znaju da će biti i u Rovinju. Jedan vikend, tamo negdje pa u 9. mjesecu otprilike. Dobro, tome ću ja naravno kad me obavijestiš sve napisati na porluk.com. Još jednom da se vratimo, znači pripremaš besplatnu radionicu, radionicu na Trsatu u Rijeci, u Parku Heroja. Mm-hmm. Hoćeš mi još jednom ponoviti datume, molim te. Dakle, 4.6. u 16 sati u Parku Heroja na Trsatu. To je subota. To je subota u poslijepodnevnim satima, neki sat vremena, ništa posebno, ne trebate ništa nositi, ljudi koji dolaze ne trebaju ništa posebno poniti za sobom. Pa možda da ponesu vodu. Ma, vodu obavezno, to da, htio sam reći ne treba nikakav ručnik ili nešto ovako što bi još opterećivalo, ali voda uvijek, to u ovim našim sada vremenima, gdje temperature nerijetko idu preko 30 odmah, evo od 6. mjeseca, od 5. mjeseca. Ja ne mogu odmah reći, dakle, program, s obzirom da će biti tu više voditelja i više ljudi koji će tu participirati, pa uvijek postoji nekakav odmak od nekakvog onoga što smo mi zamislili. Međutim, plan je takav da se okupimo, da se upoznamo i da krenemo sa nekim jednostavnim qigong vježbicama, kako bismo ljudima, dakle, prikazali i objasnili što qigong vježbice jesu, a to je u stvari, dakle, ovladavanje našim bioenergetskim potencijalom, najprije upoznavanjem, to onda ovladavanjem, što nije tako jednostavno, naravno, ali kroz određeno vrijeme, ako se uklope u neku grupu u Rijeci ili negdje bliže vama, to bi bilo izvrsno. Zatim, malo složenije qigong vježbice, nešto malo meditacije na samom početku kao uvod i onda otprilike forme, dakle tai chija ili stilova tai chija, chen, yang, neke razlike, odgovaranje na pitanja u jednoj ležernoj atmosferi uz možda nekakav čaj i tako. Evo, zvuči kao lijepo popodne u Trsatskom parku, gore bi trebalo bar malo vjetrića isto biti, a još uvijek će biti dovoljno rano da se poslije toga bacite u more. Tako, da, ako da. Vas da, zanima, da, ako vas to sve zanima, naravno na porluk.com ćete moći, da ne pamtite sad ove informacije, pošto još ima
desetak dana do toga ćete moći pročitati sve i imati kontakte gdje se možete javiti Borotu i naravno i drugima koji su suradnici na našem području PGŽ-a. Ono što bi još možda trebalo napomenuti ovdje, dob polaznika. Dob polaznika nije uvjetovan. U principu uvijek govorimo o osobama koje su dovoljno zainteresirani da ih tako nešto može ponuditi. Ali završno dob, što stariji to bolje. Tako da za taj će se i stari se i kaže da je to jedina vještina koju nikad nije... Nikad nije kasno. Nikad nije prekasno započeti. Ja? I u kojoj što smo stariji, sve više napredujemo. Eto tako da od mladih, od 14, 15, 16, učenika, studenata, radnih ljudi, umirovljenika, dapače. Dobro, evo moja mama je u klubu Penzića, oni idu na planinarenje, pa reći ću da prenese da ovo postoji. Da, može. Mislim da će im biti zanimljivo. Boro, evo, naša emisija polako ide kraju, što ćemo poručiti ljudima za odjavu? Pa ljetnu poruku da uz ove visoke temperature i novi način druženja, da osmišljavamo svoje življenje što kvalitetnije. Vrijeme nam prolazi, a bilo bi dobro da postanemo malo odgovorniji i da ne shvatimo sve kao zabavu. Ja? Zabavni program ovaj, zabavni program onaj, i da ima tu dosta elemenata koji mogu biti jako dakle, korisni i u smjeru zdravlja, poboljšanja zdravlja, ali i uopće dakle, odabira metoda ili smjerova kojima bi se mogli baviti ostatak življenja, a da to bude što kvalitetnije, da nam donosi što više benefita, blagodati, jer samo zdravlje, samo po sebi jest dobro, ali ako se dakle, upregne u nešto još, onda to može biti još bolje. Znači, biti zdrav je ok, ali znati šta sa svojim zdravljem napraviti je još više ok. Da ne živimo na nekakvom autopilotu pa da nas život šamara lijevo desno. Ili mehanički, još gore, jel? Da. Kako svi, tako i mi. Dobro, Boro. Jako mi je drago što sam te čuo, evo, nakon 2 godine ponovo u emisiji. Uvijek si dobrodošao gost. Drago mi je što ćeš biti na našem području ovdje i nadam se da ćemo se i vidjeti. Eto, hvala i vama na vremenu i pozdravljam sve slušateljice i slušatelje. Ćao. Podluk.com je web stranica zdravog i edukativnog sadržaja i emisija ponedjeljkom uvečer. Dnevna doza pozitive. Podluk.com svakog ponedjeljka uvečer. Podluk.com je web stranica zdravog i edukativnog sadržaja i emisija ponedjeljkom uvečer.